Zdravo, drvo. Zdravo, Aneli. Zdravo. Zašto si neraspoložena? Zato što se loše osjećam, drvo. Hajde, sedi da malo porazgovaramo. Mokro je ovdje, drvo. Evo onda cijeli. Ipak nemoj. Šta te muči? Drvo, izgubila sam glas, pa ću ovako priči, nadam se da me čuješ. Onaj, moram se derati da pričam. Muči me sve. Loše se osjećam u tijelu svom. Čekaj. Loše mi se osjeća tijelo. Srce mi lupa jako. Ovdje kao da me neko guši. Loše se osjećam. Istrpljena sam, umorna sam. Muči me sto problema. Iskreno da ti kažem, drvo, loše se jako osjećam. Ne znam kad sam se ovako osjećala. Aneli, siguran sam da će te raspoložiti i da će te pomoći ono što će se sada dogoditi. Šta, drvo?